Kako vidiš samu sebe? Kad bi ti neko ponudio da će ti darovati jedno od ova 3 računala, koje bi odabrala? Prvo, drugo ili treće? To je bilo trik pitanje. Zašto bi ti za Boga neko nudio računalo na dar? Sva 3 su pokvarena usput. Svejedno je koje bi odabrala, način odabira je pogrešan. Nije stvar u tome kako računalo izgleda izvana, nego kako je složeno iznutra. Ovo su 2 po izgledu i snazi potpuno jednaka računala. Ovo prvo ima instalirano samo igrice, bez ikakvih drugih programa i njime se može samo igrati. To je apsolutno računalo kako meni ne treba. A na ovo drugo je instalirano sve što mi treba. MS Office, InDesign, Photoshop, Movie Maker, Audacity. Njime mogu raditi sve što poželim. I knjige i filmove. A što ima instalirano vaše računalo? Koje programe? One koje vi trebate. Sad, o ugrađenim programima, dakle, ovisi sve što naše računalo može učiniti. I sad idemo napraviti analogijicu. Možeš li prema fotografiji odrediti koja od ove 3 žene je najbolja majka? Kako pitanje misliš ti? Naravno da ne možeš. Vanjski nam izgled ni o ljudima kao ni o računalima ne govori ono najbitnije. Čovjek je vrijedan po onome što nosi u sebi, a to se često izvana ne može vidjeti. Znate onu sliku, svi imamo svoj nevidljivi i svoj vidljivi dio. Onaj nevidljivi je puno veći i upravlja vidljivim dijelom, a u vidljivom dijelu su naša ponašanja i izgled. Međutim, ono što se ne vidi, to su naša uvjerenja i strahovi i potrebe i želje i predrasude. To su programi koji upravljaju našim ponašanjima. A znate u čemu je problem? U svoje računalo sami usnimavamo programe koji nam trebaju, a u našim unutarnjim programima ima kojekakvog smeća koje smo popabirčili kroz život. I svako ima svoju vlastitu kombinaciju programa i ti programi zajedno čine našu unutarnju sliku sebe. I zbog svoje unutarnje slike sebe ponašamo se tako kako se ponašamo. Na primjer, imamo ili nemamo samopouzdanja, bojimo se promjena ili se ne bojimo, tražimo izgovore, odgađamo stvari, bojimo se donositi odluke. Sve je to zapravo rezultat naše unutarnje slike o sebi. Evo malo teorije. Naši unutarnji programi prepuni su etiketa koje su nam drugi ljudi zalijepili tijekom života. S lijepljenjem tih etiketa započeli su naši roditelji, pa klinci u vrtiću, pa u školi, pa kasnije nam ih lijepe muževi, šefovi, ljubomorne i zavidne prijateljice. Nema kraja, ako god prođe kraj nas lijepi nam nekakvu etiketu. Svašta tu piše, ružne stvari tu pišu, lijepe stvari tu pišu, to ima sasvim suprotnih poruka, kako si divna, kako si glupa. Ne diraj to, gubi se, dođi, veselim se kad te vidim. Neću vam uopće čitati šta tu svašta piše, ali nakupi se toga kroz život. Dosta je nabrajanja, dakle, složili smo se, ima tu puno smeća. Kako ga se riješiti? Nema drugog načina, djevojke, odljepljivati jednu po jednu etiketu. Ako se ne daju odljepiti, struži ih, uzmi žicu. A kad sve sastružeš i očistiš, onda ih spali. Neka će to biti goleme vatre, prave lomače. Ako ne ide tako, napravi puno malih vatri i spaljuj jednu po jednu etiketicu. Neću vas zavaravati, možda će vam trebati godine da spalite sve to smeće. Ali nemojte dopustiti da vas to obeshrabri. Ispod svih tih naslaga epiteta sam prava ja. I možda ću se tek kad te sve etikete maknem prvi put dobro pogledat i upoznat se. Jedno vam još kažem, djevojke, budite nježne prema sebi, zavolite se, jer ako budete voljele sebe, onda će vas i drugi voljeti. Kad ja samoj sebi postanem najbolja prijateljica, tek onda otkrivam koliko sam zapravo snažna, tek onda shvaćam da mogu sve što poželim. Teško vam je u to povjerovati i meni je bilo teško. Ja sam prošla taj put. Vjerujte, to se može. Traje, naporno je, ali se može. Uvijek imaš izbor.
Možeš odlučiti ležat, sažaljevat samu sebe, glumit žrtvu, a možeš odlučiti ustati, uhvatit život za rogove, borit se i pobjedit. Šta vam se čini boljim izborom? Neću odgovoriti na to. U svakom slučaju, ne dajte da vas zaustavi strah. U životu svi imamo, znate šta, ono što smo odabrali. I zato pamet u glavu, djevojke. Pazite što birate, odaberite sebe, odaberite dobro.